Učesnica elite Teodora Balzak doživala je emotivni slom u jutarnjim časovima. Za drugarka je sela pored Nikole Bukilića, a kako bi ga izmolila da joj oprosti i obnove vezu, ili će u suprotnom napustiti imanje u Šibanovcima. Dođi da ti kažem na što mnogo te volim, izvini, jacala je Teodora. Ne trebaš mi uopšte, jebeš ga, nema više. Ne treba mi takva žena, odbrusio je Bukilić. Ja bih poginula za tebe sad, istakla je Balzak. Važi, više vjerujem svakome ovde nego tebi. Džabe ti sada sve. Dao sam ti zadnju šansu, a jednu stvar koju sam ti tražio nisi ispoštovala. Rekao je Nikola, ja sve želim s tobom, hoću porodicu s tobom. Vidjela sam ti sliku, daj mi još jednu šansu, rekla je Teodora. Ja ne želim ništa više s tobom, uzvratio je Bukilić. Komentarišite šta vi mislite, da li će Teodora uspjeti izmoliti da ponovo završe u vezi? Ili će možda da završi sa Majom Marinković, pošto smo vidjeli kako se udvara njoj.